Greenpeace-ovu peticiju za zabranu laganih plastičnih vrećica potpisalo je čak 65.000 građana. Oni su time pokazali da su svjesni koliko su one štetne i da traže da se stane na kraj jednokratnoj plastici. Želimo vam se obratiti u ime tisuća građana, čak njih 65.000 koji su potpisali Greenpeace-ovu peticiju za zabranu laganih plastičnih vrećica. I evo, ako nam vjetar dopušta, ja pokazati ovaj vizual peticije. Također, ovim putem, s obzirom da je na javnoj raspravi i novi zakon o gospodarenju otpadom koji će se transponirati neki dijelovi direktive, vas pozivamo na ambicioznu transpoziciju. Naše zahtjeve smo uputili putem online savjetovanja. Promjene koje dolaze s tim zakonom vezane su za velik broj jednokratnih plastičnih proizvoda.